Mliječna zmija je vrsta gmaza koja zapravo nije baš jako aktivna, ali evo sad ovako kad je na rukama će se kretati. U prirodi inače miruje i čeka svoj plijen. One se hrane različitim vrstama malih sisavaca, to su najčešće glodavci, ali mogu loviti nešto drugo. U ruci imam jednog mužjaka, to je zanimljivo što kod ove vrste se jako dobro razlikuju mužjaci od ženki i to vidimo zapravo po njihovom prelasku tijela u rep, odnosno tu na ovom području gdje mužjaci imaju ovako dvije male grbice sa strane i tak znamo da je mužjak. Jer ovo zapravo mali dio tijela zapravo je samo rep, sve ostalo u biti predstavlja zmijino tijelo i ono u cijelom svom tijelu ima kralješke pomoću kojih i rebra, naravno, pomoću kojih se kreće. Znamo svi da zmije nemaju noge, ali nekako se moraju kretati tako da imaju zapravo puno kralješaka i puno rebara. Ono što isto možemo vidjeti da zmija sa svojim jezikom stalno ide prema van. To je zato što zmije, kao i ova, ne mogu njušiti na nos, nego pomoću jezika skupljaju mirisne molekule i tako zapravo osjete različite mirise. Ova vrsta zove se sinaloanska mliječna zmija, a mliječnih zmija ima negdje oko 25 podvrsta. Naša živi na području Sjeverne Amerike, na različitim staništima. Može biti u šumama, mogu biti to vazdazelene, mogu biti tropske šume, znači bilo kakva staništa koja njoj odgovaraju gdje se može sakriti, gdje ima dovoljno mjesta za skrivanje i čekanje svog plijena. Ono po čemu su poznate je zapravo njihova boja i to sve mliječne zmije imaju. To je ova šarena upozoravajuća boja kojom one zapravo poručuju da su opasne. Zapravo lažu nas, odnosno pretvaraju se da su opasne, glume jednu otrovnu zmiju koja se zove koraljna i na taj način se štite. One same po sebi nisu otrovne i zato ih i možemo držati ovako u rukama i možemo raditi s njima i pokazivati ih. A u prirodi recimo ako se susretnete sa zmijom nemojte pokušavati ovo zato što zmije iz prirode su divlje, mogu vas ugrist, ova neće jer je naučena na ruke jer je mi koristimo u našoj edukaciji svakodnevno.